Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Evo ženo iz šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nus pojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Edukativnim predavanjima te izložbom ovčjih i kozjih sireva u Vinkovcima je održano dvodnevno savjetovanje uzgajivača ovaca i koza. Cilj je uzgajivačima putem predavanja i razgovora s vodećim hrvatskim stručnjacima ponuditi mogućnost za stjecanjem novih saznanja iz područja provedbe uzgoja, preventive i zaštite ovaca i koza, te hranidbe, držanja i njege i tehnologije proizvodnje, prerade ovčjeg i kozjeg sira. Nadaju se organizatori da će i ovo savjetovanje rezultirati većim uključenjem poljoprivrednika u uzgoj ovaca i koza, uzgoj koji sve više obećava. Osim kravljeg, u prehranu svakako uvrstite i kozji sir. Savjet je koji se ovom prilikom mogao čuti na svakom koraku. Ljekovita svojstva zadržao je naravno i u zanimljivim novim okusima napravljenima na gospodarstvu Đurković. Imamo ovako obični kozi sir s dodatkom čokolade i lješnjaka, kozi sir s dodatkom aronije, kozi sir sa dodatkom cimeta i kozi sir u vinu. Koliko su traženi ovi ne toliko tipični sirevi? Pa dosta su traženi. Imamo kupce stvarno koji vole kozi sireve, zdravi su. Zahtjeva li malo više posla oko njih? Pa da, sa začinima da. Kako ide, malo nam opišete kako su? Pa dodaju se začini, znači taj dan kad pravim sa jednim začinom moram taj dan sa tim da ne pokupe mirise drugi ovi. Svaki dan drugi začin. Imamo čistu alpinu, francusku alpinu, matično stado. Pa proizvodimo kozje sireve, a isto toliko koliko držimo koze, jel? Isto toliko godina. Međutim, evo sad smo neki 10 godina, prije jedno 10 godina, registrirali siranu. Tako da legalno radimo. Posla ima, kažu Đurkovići, vlasnici jedne od 3 sirane u Slavoniji i Baranji. Ali ima i rezultata. Kozji sir proizveden na njihovom imanju lako pronalazi put do stolova potrošača. Problem je što ga nema dovoljno. Prodajemo mlijeko kao osnovni proizvod, jel? I imamo više vrsta sireva. Jel? Radimo za jednu hotelsku kuću na srednjem Jadranu. Za njihovih 5 hotela, međutim evo nedostatna nam je količina sira za njih, a imamo potražnju i dalje, međutim evo probleme i nas je 3 na OPG-u, znači nema ni radne snage dovoljno, evo i problem je sa zemljištem, jel? Znači ne možete se širiti, nemate mogućnosti za širenje, jednostavno. Jel? Rijetko slobodno vrijeme rado ulažu u vlastitu edukaciju. Razlog je to što su stigli na prvi dan dvodnevnog savjetovanja uzgajivača ovaca i koza u Vinkovcima. Po 19. put održano je u organizaciji Hrvatske poljoprivredne komore i Hrvatskog saveza uzgajivača ovaca i koza. Pa evo, savjetovanje uzgajivača ovaca i koza u Republici Hrvatskoj, Hrvatska poljoprivredna agencija u suradnji sa Hrvatskim savezom uzgajivača ovaca i koza organizira 19. godinu za redom. Osnovni cilj održavanja ove manifestacije je zapravo razmjena znanja, ideja, različitih iskustava iz proizvođačke prakse. Želja nam je bila u početku da to postane jedno središnje mjesto okupljanja ovčara i kozara jednom godišnje na jednom mjestu. Odaziv uzgajivača, ali i uključivanje brojnih stručnjaka predavača potvrda je da se u tome uspjelo i ove godine. To je možda i na nama da potičemo nove poljoprivrednike, mlade poljoprivrednike koji će se posvetiti ovčarstvu, jer u svakom slučaju stanje u ovčarstvu je puno bolje nego u ostalim granama stočarstva. Kakva je kvaliteta naših sireva? Vrhunska. Ne čudi stoga činjenica da sirari problema s plasmanom vlastitog proizvoda nemaju. Stanje na tržištu je, mogu reći, dobro. Potražnja je jako dobra. Hrvatski proizvođači su zadovoljni sa svojim
proizvodima, kvalitetom i potražnjom. Znači samo Ministarstvo poljoprivredne koje radi na tome da naši kupci kupuju proizvode hrvatskih proizvođača. Koliko je ove godine proizvedeno sira, znali ste? Nažalost, ne. Mogu eventualno reći za paški sir, pošto sam i sam proizvođač paškog sira, da je negdje na kompletno otoku Pagu proizvedeno oko 300 tona paškoga sira i eto, zalihe su trenutno pri kraju. Izvozimo sir, uvozimo? Pokušavamo izvoziti, ali i samo potražnja u Hrvatskoj je već dovoljno velika da praktički sira nema. Pa ja bih rekao da ovo je jedna od najžilavijih grana stočarske proizvodnje. Tu nemamo negativne trendove kad se pogleda zadnjih desetak godina. Iako je ovaj segment bio tijekom Domovinskog rata odista jako stradao, naročito u onim dijelovima južnim gdje se tradicionalno stočarstvo bazira na uzgoju malih preživača, tako da od toga razdoblja praktično nakon Domovinskog rata teče revitalizacija uzgoja malih preživača, ovaca i koza, tako da kad se osvrnemo dakle u posljednjih 15-ak godina, onda je vidljivo da se populacija povećavala, na kraju stabilizirala i vidjet ćete uostalom i danas i na ovoj izložbi i na ovom savjetovanju jako puno mladih uzgajivača. Od tada ova grana bilježi samo rast. U Hrvatskoj trenutno brojimo oko 750 tisuća ovaca i koza, no samo 3% od toga nalazi se u najistočnijoj županiji. Iako postoje značajni uzgajivači i u onom dijelu proizvodnje mesa i u onom dijelu proizvodnje mlijeka, mišljenja smo u Hrvatskoj poljoprivrednoj agenciji da postoje značajni resursi za povećavanje i tog segmenta stočarske proizvodnje. I nedavno smo tu bili, održali jedno predavanje na temu i zaštite proizvoda i unapređivanja proizvodnje, bio jako dobar odaziv. U principu je ovdje najviše se proizvodi mesno ovčarstvo. Janjci se kolju u današnje prilike se više za svatove, krštenja, ove naše prigode, ali pojavljuje se u zadnje vrijeme i mliječno ovčarstvo. Nadaju se organizatori da će i ovo savjetovanje rezultirati većim uključenjem poljoprivrednika u uzgoj ovaca i koza, uzgoj koji sve više obećava. Postoje različiti oblici poticanja ovčarske i kozarske proizvodnje. I ja bih rekao da je zapravo i onaj suport koji daju stručne institucije iz Ministarstva poljoprivrede u ovom segmentu itekako značajan. Sam pokazatelj da ovo godinama organiziramo sa Savezom je zapravo pokazatelj dobre suradnje. Ona se ogleda kroz cijelu godinu, kroz različite poslove kroz koje se isprepleće naša suradnja. HPA administrira registrom ovaca i koza, dakle temeljnom bazom podataka svih ovaca i koza u Republici Hrvatskoj. Mnogo se tijekom godine radi i na zaštiti izvornosti hrvatskih proizvoda, a i ovom prilikom su potpisani ugovori o korištenju znaka mlijeko s hrvatskih farmi s novim uzgajivačima. Tako da smo vrlo često u dvorištima tih ljudi na kontrolu dakle, proizvodnosti, testiranje i procjenu uzgojnih vrijednosti. Zajednički kroz godinu organiziramo čitav niz izložbi ovaca i koza i sličnih manifestacija poput današnje, gdje se promovira ovčarski i kozarski sektor, a ono na čemu smo naročito u posljednje vrijeme prisutni kao, rekao bih, jedno tijelo, to je zaštita proizvoda oznakama kvalitete iz ovčarsko-kozarskog sektora, budući da postoji pretpostavka i mogućnost za odista čitav niz proizvoda, bilo da se radi o svježem mesu ili sirevima, koje ćemo danas ovdje imati prilike vidjeti, da ostvare jednu od oznaka zaštite kvalitete, najprije na nacionalnoj, a onda nakon toga i na europskoj razini. Među 40 prijavljenih i ocijenjenih uzoraka u okviru izložbe hrvatskih ovčjih i kozjih sireva, titula šampionskog sira pripala je Domagoju Prtoriću s Paga. Ovogodišnja prerada šećerne repe ostaće zapamćena po neujednačenim prinosima i digestiji. Suša je učinila svoje, pa tamo gdje su u vegetacijskom razdoblju padaline gotovo u potpunosti izostale, digestija se kreće tek 14%. Na drugim pak područjima digestija i prinosi su rekordni. S obzirom na velike različitosti u rezultatima, prosječna digestija iznosi 17%, što je također iznimno dobro, dok se prosječan prinos kreće između 58 i 60 tona po hektru. Do sada je slatki korijen izvađen s 40% sirovinskog područja. Paralelno s preradom u tijeku je i ugovaranje sjetvenih površina, a više o svemu u nastavku.
Mjesec dana traje prerada slatkoga korenja. Jesu li rezultati očekivani? Možemo reći da su očekivani prema onim našim prvim rezultatima koje smo imali na danu polja koje smo prezentirali našim proizvođačima. Jer evo sad nakon skoro 40% izvađenih količina repe, odnosno i površina koje smo imali za ovu godinu, prinosi se kreću čak nešto i više od onoga što smo očekivali, dakle između 58 i 60 tona u prosjeku govorim, a digestije su nešto niže od 17 prosječne. Naglašavam to stalno prosječne zato što je ova godina, kao vjerujem i kod drugih kultura, specifična po tome što su izuzetno veliki rasponi u samim rezultatima, tako da imamo prinose od 30 do 80 tona, isto tako kao i digestije, da imamo od jedva 14 pa do 19 koje su zabilježene. Naravno da je rezultat to ove velike razlike u količini oborina koje smo imali na različitim dijelovima sirovinskog područja i to se sad evo vidi u ovim rezultatima. Isto tako moram napomenuti da ova godina je pokazala i veliku razliku u rezultatima proizvodnje po načinu i vrsti gnojidbe koju imamo, što samo po sebi govori i o vrsti, odnosno kvaliteti tla. Nažalost, na ovom našem zapadnom dijelu, što mi nazivamo brodski dio, je tlo u takvom stanju i sadržaju hranjiva koji ima, da je ove godine došlo do većeg usvajanja natrija u odnosu na kali koji je element koji doprinosi proizvodnji šećera, tako da imamo tamo nešto niže digestije i evo to nam je prije svega zadatak da u idućim godinama raznim tehnološkim mjerama i taj dio dignemo na razinu kao što imamo ovaj naš krajnji istočni dio, recimo Tovarnika, Lovasa i tamo gdje su digestije 19 i preko 19. Ovi proizvođači koji imaju digestiju 14, hoće li se uspjeti pokriti, kako će kod njih izgledati računica kad se podvuče crta? Pa ja se nadam da će prinosno kompenzirati ovaj dio koji je nešto niža digestija, ali moram reći isto tako da je ove godine jako dobra cijena, dakle 270 kuna i kada se to uračuna i na ove digestije koje su tamo negdje između 15 i 16 i prinos koji imaju, da će to ipak biti zadovoljavajući rezultat, posebno ako uzmemo u obzir i ovaj dodatni poticaj koji imaju na šećernoj repi uz ovaj naravno osnovni, tako da bi ipak taj konačni rezultat mogao biti pozitivan i kod takvih loših rezultata, ali moram napomenuti da ovi prvi rezultati, ovih koji su imali ovako visoke digestije i dobre rezultate, da imaju stvarno, stvarno dobar obračun u konačnici. Ove kampanje preradit ćete negdje oko 470 tisuća tona slatkoga korijena, biro grupacija 900 tisuća tona. Koliko bi to trebalo biti u konačnici šećera? Pa to je negdje oko 130 tisuća tona, međutim konačno ćemo vidjeti kad se sve podvuče crta, naravno na kraju, obzirom na sirovinu koja dolazi izvan Hrvatske, dakle iz Mađarske, i tako da će se na kraju vidjeti zapravo koliko će biti u konačnici. To je naš bio početni plan i ja se nadam da će biti vrlo blizu toga ostvarenja. Ova godina je, da tako kažemo, godina kada ćete vi morati dobro se pozicionirati na tržištu. Naime, procjene su da će se u Europi proizvesti negdje oko 21 milijun tona šećera, potrebe su 16,5 milijuna tona, negdje, da tako kažemo, viška će biti 4 milijuna. Znamo da se ukidaju kvote. Gdje Viro grupacija sebe vidi, na koji način i kako mislite se pozicionirati? Svakako da je to veliki jedan izazov sad u ovom prelaznom periodu kod ukidanja kvota, jer prije svega i ovaj van kvotni šećer postao je sad šećer koji je u okviru ove prodajne kvote koja je sada, dakle, potpuno liberalizirana. Imamo s druge strane proizvodnje francuske, njemačke, nizozemske, koje su ekstremne stvarno što se tiče proizvodnih rezultata, dakle proizvodnje preko 15-16 tona šećera po hektaru i svakako da je to jedna velika konkurencija koja dolazi. Rezultat ovog viška šećera i svih ovih zaliha koje su bile su naravno jedan veliki pad cijena šećera koji je trenutno na tržištu i mi smo svi svjesni da će to taj period jedan potrajati i ono što mi možemo učiniti u tom prelaznom periodu da sa odlično
odličnim rezultatima proizvodnje repe, da sa odličnim rezultatima prerade i proizvodnje šećera, da budemo u konkurenciji, odnosno konkurentni, da na neki način kažem preživimo ovaj period dok ne bude se to tržište stabiliziralo. Jasno je da vidimo svoju priliku u tržištima na kojima nismo do sad mogli biti. Dakle, to su ova tržišta CEFTA, dakle ove naše susjedne zemlje u kojima nismo mogli do sada participirati na tržištu, i svakako da ćemo u narednom periodu sigurno i na tom prodajnom planu, ali ja uvijek posebno apostrofiram ovaj dio sa proizvođačima, dakle u odnosu s našim proizvođačima dignuti ove tehnološke parametre, tako da sama cijena sirovine nije presudna kod odluke o sjetvi šećerne repe i da ti troškovi sirovine, odnosno prerade šećerne repe u šećer, da budu što jeftiniji, da možemo jednostavno parirati ovima drugima. Koliko je kilogram šećera, proizvodna cijena kilograma šećera kod nas, odnosno koliko smo viši u odnosu na tu istu cijenu jedne, ne znam, Njemačke koja je poznata proizvodnja šećera? Pa kad govorimo o cijeni, onda tu moramo prije svega napomenuti jednu vrlo, vrlo bitnu stvar. Dakle, cijena sirovine u cijeni koštanja šećera kod nas prelazi i preko 50%. Dakle, naša cijena koja je recimo 36 eura, ako računamo u eurima, jednostavno ne može biti konkurentna proizvodnji šećera sa zemljama koje imaju 22 eura. Naravno da u Hrvatskoj još uvijek neće niko proizvoditi šećernu repu po 22 eura, po 23 eura, kada su ti rezultati po 60 tona, kada je digestija oko 16. Međutim, kada bi dostigli razinu proizvodnje od 90 tona, kad bi dostigli razinu od 19-20 digestije, naravno da onda ta cijena više nije u prvom planu, i onda i niža cijena šećerne repi bi sigurno bila čak i dohodovnija i prihodovnija, profitabilnija u odnosu na ovu koja je sad relativno visoka. Sada ovako gledano, najveći dio toga troška u samoj cijeni šećera, dakle, snose šećerane. Krenuli ste i s ugovaranjem, kako to teče, jesu li malo proizvođači zabrinuti zbog svih problema koji se javljaju na tržištu? Pa tu se desila jedna zanimljiva stvar, još ako gledamo od 2014. godine, dakle kad smo imali onaj veliki problem sa niskom cijenom šećera, u toj jednoj lošoj situaciji desila se, možemo reći, jedna pozitivna stvar. Jednostavno filtrirali su se oni odlični, dobri proizvođači koji u proizvodnji šećerne repe vide svoju budućnost, vide profit, vide jednostavno šećernu repu kao jednu od bitnijih proizvodnji u tom svom ratarenju. Tako da sad se stvorio jedan nukleus tih proizvođača koji svake godine siju repu i koji svake godine, i zato smo na kraju krajeva i dignuli toliko rezultate u odnosu na zadnje 3-4 godine. Svake godine, da kažem, postižemo neki rekord ili u prinos ili u digestiji prinosu šećera po hektaru, i to je jedna, kažem, posebnost i jako pozitivna stvar koja se desila. Tako da gotovo svi proizvođači koji su prošle godine sijali repu, uzeli su gnojivo, već prave ugovore, tako da očekujemo da će biti isto tako jedna dobra godina što se tiče samih površina, i vjerujemo da će i sa ovim smanjenjem cijene, koje je, recimo tako, da možemo reći da nije toliko značajno, i da ćemo nadoknaditi to i sa ovim poticajima za šećernu repu, koju se nadamo se da će se i vratiti u odnosu na prije dvije godine, dakle na onaj cjelokupni iznos. Tako da ćemo, da je stvarno zadovoljstvo da imamo proizvođače u koje možemo i sada već i ulagati i kroz njihovu tehnologiju proizvodnje, kroz mehanizaciju, i zajednički da sad nastupimo i prema tim fondovima koji nam se otvaraju, i da na taj način čak da idemo i na višegodišnje ugovore, kako bi u međusobnim tim našim koristima jednih i drugih što prije dostigli ove razvijene. Znači, još više poboljšati partnerski odnos koji proizvođači, moramo to priznati, često ističu kako je jedan od boljih. Do kada će trajati kampanja? Još 60 dana, koliko? Pa prema našim onim projekcijama koje smo imali, kampanja bi trebala završiti negdje do
1.12. Ako bude sve u redu, evo, vrijeme nam ide na ruku. Mislim da i ovo u najavi što je u idućih mjesec dana bi nam u potpunosti trebalo odgovarati. Čak i ovo malo kiše što je palo može još doprinijeti koje toni više podizanja prinosa. I ja se nadam da će u konačnici, da ćemo svi na kraju ipak biti manje više zadovoljni. Žao mi je što je jedan dio naših proizvođača pretrpio značajne štete, jer stvarno neka područja od Vrbanje do Strošinaca tamo stvarno nisu imali maltene ništa kiše u ovom vegetacijskom periodu kad je najbitnije za šećernu repu, i tu će biti stvarno nešto lošiji rezultati. Međutim, evo, i dobar dio proizvođača je osigurao usjeve. Ja se nadam da će i sa te strane biti nešta, i tako da kažem da i oni ipak završe u pozitivnom nekom rezultatu godinu, a onda na godinu da kažem da možda to i nadoknadimo i još boljim rezultatima. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Iako je najpoznatija po građevinskim radovima, virovitička tvrtka Branas se više dokazuje kao poduzeće koje se uspješno bavi i proizvodnjom voća i povrća. Do kraja ove godine na ulazu u Viroviticu niknuće 30 plasenika čiju gradnju financiraju novcem iz europskih fondova. Zahvaljujući toj 13 milijuna kuna vrijednoj investiciji u potpunosti će zaokružiti cijeli proces poljoprivredne proizvodnje. Iako su u virovitičkom kraju najpoznatiji po izvođenju građevinskih radova, odnedavno se bave sadnjom i prodajom voća i povrća. Zahvaljujući programu ruralnog razvoja i europskim fondovima, tvrtka Brana realizirat će projekt moderno opremljenih plastenika za proizvodnju tradicionalnih kultura toga kraja. Cilj svakako podizanja tih plastenika je, znači, kako povećati kvalitetu primarnog proizvoda, znači, koji će se tu uzgajati. To je uglavnom, znači, tradicionalni povrće koje se uzgaja u virovitičkom kraju, znači od paprike, salate, krastavaca i drugih povrtnih kultura, čak i dijelom imat ćemo jedan manji dio i jagodene. Cilj je, znači, podići kvalitetu, osigurati stabilnost isporuka našim kupcima. 90% sredstava za projekt vrijedan 13 milijuna kuna koji na ulasku u Viroviticu pljeni poglede došlo iz europskih fondova. Proizvodnja voćarskih i povrtlarskih kultura je smatraju u Brani budućnost hrvatske poljoprivrede, a sigurno tržište za plasiranje svojih proizvoda, osim na domaćem, očekuju i na europskom tržištu. Godišnje u trgovačke lance plasiraju tone svojih proizvoda. Ove godine smo imali u proizvodnji krastavce, imali smo rajčicu, imali smo papriku baburu i papriku rogu. Trenutno radimo na rasadu salate koji će biti posađen, znači, u ovih 10 plastenika malih, i u jednome mi se nadamo da će biti gotov, tako da i ovaj veliki jedan novi uspijemo posaditi to sve. Kupci su uglavnom iz Hrvatske, iako imamo nešto i prema izvozu, znači od Slovenije, čak i Rumunjske. Samim time ćemo dići i našu kvantitetu i kvalitetu proizvoda. Na gotovo 4 hektara do kraja ove godine niknuće 30 plastenika koji će omogućiti i nova zapošljavanja. Definitivno ćemo sigurno povećati znatno količinu trenutno koju uzgajamo, znači na nekim otvorenim površinama, zbog same sigurnosti plasteničke proizvodnje i kvalitete s kojom možemo postići, kvalitete proizvoda koje možemo postići u njoj. Imamo 11 ljudi zaposlenih i imamo 2 tehnologa, to smo ja i gospodin Igor, koji je došao prije mjesec dana, jer obujem posla je jednostavno toliki da jedan tehnolog to ne stigne pratiti. To je jednostavno jako velik posao i ima za oba dvojicu sigurno mjesta ovdje. A u planu je zapošljavanje još jednog tehnologa i sad vidjet ćemo po potrebi koliko radne snage će trebati. Uspješnom plasiranju kvalitetnih proizvoda doprinosi i oko 150 kooperanata. Osim što od njih otkupljujemo njihove proizvode, njih na neki način i kreditiramo u vidu repromaterijala i drugih stvari što treba u proizvodnji, od podizanja, dakle, čak i njihovih plastenika, a oni s druge strane imaju sigurnost otkupa njegovih primarnih proizvoda. I ne namjeravaju na tome stati. Uz plastenike podižu i nove voćnjake i dokazuju da poljoprivredna proizvodnja može biti sigurna i isplativa.
nizom zanimljivih, pozitivnih i manje pozitivnih priča stigli smo do kraja još jedne poljoprivredne emisije Zlatna dolina. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Za tjedan dana, doviđenja.